Što će biti sa onom famoznom sistematizacijom kluba prema kojoj predsjednik uprave po standardima koji su unutra uneseni mora imati 20 godina neprekinutog radnog staža u HNL, u HNL-u, 3 godine u prvoj ligi, u prijevodu to može biti samo Vlatka Peras i možda još gospodin Šikić ovoga, to mijenjate, ostavljate, kako će to završiti? Da li imate ovlasti promijeniti sistematizaciju? Ja ću odgovoriti građanski nogometni klub Dinamo kao udruga, ali i kao svako drugo poduzeće, znači svakim danom se raste i razvija i normalno je da se nekakvi interni akti prilagođavaju novo nastaloj situaciji. Sukladno tome, bit će i prilagođena sistematizacija o kojoj ste sad upravo rekli.